で今丸いの。お今も。Evo ga, brada. Nije prošlo 10 minuta kako smo došli na dagnju. Nešto grize, drma šta, ali čini se da nije veliko, sad ćemo vidjeti. Evo ga opet. Ajmo vidjeti. Možda nešto imamo, iako imam veliko olovo, pa možda je to samo i olovo. Vjerojatno je to. A je, riba je, evo je. I to dobra riba. Još jedna rada, evo ga. Druga u pol sat. Evo ovu smo uspjeli skiniti s ulici, idemo pustiti u vodu. Ta je mala, nek živi. Biće vala dobro. Evo pliva. Voda lagana, valjda će biti u redu. Evo pao mrak. Upet su sam one dvije orade. Evo ga, već grize nova. Upitao sam one dvije orade, onda sam imao peh da mi pukla jedna udica, otpala, pa sam je morao mijenjati, onda sam ju zamijenio. I onda sam išao zabaciti, a nisam provjerio da mi se rola zapetljala i pukla i polovo i udica i sve. To već ću sad morati iz početka sve uvaditi. Ali evo, na ovom štapu čim sam ga zabacio, već nešto grize. Znači danas već sam prvi put na dagnju, znači sa plutača na moru sam nešto špaga skinio dagnje, znači ima ih koliko hoće. I evo, idu porade ko lude. Znači zabacim i za 5 minuta već super. A što najbolje besplatan je mamac. Evo. Opa. Evo je, opet. Tu je i ovaj malo jači komad. Možda. Čini se, otpire se više nek prve dvije. Sad ćemo vidjeti. Oho. Izgleda da je otpala. Evo, nije tu, evo. Evo još jedno. Evo, još jedna, ova je manja. Plima je danas velika, baš ono neobičajena, pa to je vjerojatno isto potaklo ribu da ja bolje grize. Dođe do obale se hraniti. Evo. Evo, dagnja. Znači danas su se polakomile za ovo, znači ne stignem ni zavezati udicu na štap i već grizu na drugom. toliko su pohlepne da gutnu udicu toliko duboko da ne mogu ju izvaditi, a da prežive. Znači jedna je do sad uspio sam ju spasiti, a ove dvije nažalost ne. Možda bi trebao staviti veće udice. Probat ću sutra staviti veće pa ćemo vidjeti. Mislio sam da će mi skidati, da je premekano, da neće biti dobro, ali ne. Evo, 3 zabaca, 3 ribe doslovno u 15 minuta, što su mamci bili u vodi. Više sam bio vani, vezajući udicu na drugu štap i skidajući ribe sa udice, nego što je ovo bilo u vodi. Nevjerovatno, još nikad tako nisam imao. Ja sam isto ovako stiropor malo i uzmem i stavim si ga tu da vidim kad me povuče nalon, znači kad on ode gore zajedno s nalonom da vidim iz daljine ako riba vuče ili ne. Po noći to pogotovo praktično. Ili je bijeli pa se na mjesečini vidi. Evo ga opet griz. Doslovno nisam se maknio štapa 10 metara. Gore je. Možemo vidjeti kako je. Oho, dobra je. Najbolja danas. Evo je. Ne. Ne, ode. Ode. Oslobodila se. I šta, strgala i udice, ili? Pukla udice, jebate, evo. Očito je bilo suđeno da ih moram sve promijeniti. Ali dobar komad bio, šteta, evo, šteta da sam imao mrežu. Danas je dan pehova. Prvi dan i odmah pehovi. Nemam riječi, evo, nemam riječi. Evo sad sam zavezao nove udice, stavio nove mamce, ovaj put lignje. I evo, kak mi se sveže, nisam digao štap s poda i evo ga. Današnji dan, evo, prvo točno se vidi da je prvi dan. Ovo ljeto, kak pecam i peh za pehom. Evo štap sljulja ko lud. Idemo vidjeti. Oho, nešto bi moglo biti gore. Oho, i to nešto malo bolje. Sada vidimo kako smo zavezali udice. Sad ćemo vidjeti kako smo zavezali udice. Aha, to je. I evo ga. Isuse, kakva malecka vrada, a bori se ko da je ne znam kakva velika. Strašno. Evo, doslovno mislio sam da ima pol kila. A ono... A dobro, nije baš malo, ali nije ni velika. I sad... Uspjela je progutati cijelu glavu lignje, veliku udicu. Evo, gledajte i to, to nema nigdje. Šta je sad čovjek radi da ostane živan, nemam pojma, evo. позже прождрали рибы. Evo da pokažem kako lignje obično ovakve trakice narežem I stavim gore I to je to. Ništa posebno. Na ovu udicu gdje su hoteli sad ova rada sam stavio celu glavu od lignje I uspjela je to sve progutiti, to je nevjerovatno. Čovjek bi mislio da mora biti ne znam kako velika. Evo, komad glave još I ostalo, to je sam pola, to je sve bilo u njenim ustima. A još je bila veća. Tu ne moram ništa ni staviti, stavit ću na komadičak, jedan lignje. Evo ovako malo ostavim nek visi tu. Evo. Pa vidimo koja će sad to uspjeti progutati, ali će biti veća ili manja. Tamo što sam dones ovaj štaf s kojeg smo skinuli ribu, ovaj drugi već strese. Evo. Imamo ovce, ajmo vidjeti. Šta je gore? Evo imamo šta. Ako imamo, onda je malecko. A imamo nešto, op, nešto je gore, možda je baš I nije tako malecko. Opet vrada. Evo još jedna. Danas koja? 3, 5, 6. 6 u 2 sata. Ajde. Ova je divlja, majku ti ko. I nam opet akciju. E, ništa. Bila da sam uranio. Evo, opet peh. Ovo što sam rekao da sam prerano vuko, zapravo nisam prerano, nego mi se opet udice odvezala. Evo, ne znam, zapravo nije odvezala. Jedna nema, a druga se odvezala. Da li je to riba pregrizla, šta je? Znači, nikad mi nije udica se ovako odvezala, a danas već dva put, ne znam šta je to danas. Peh, peh. Ništa, ovaj štap je očito za danas gotov, više ga neću ni vezat. Sutra ću ga u miru po danu. Pa ćemo vidjeti. O Bože, ovdje ništa nije grizlo, odnosno prije 15 minuta je grizlo. I nakon toga ništa. I sad, evo, ribetina jedva vuče. Da nije opet zvijezdač, sad se više ne upire. Da nije otpala sad. Ovo je tu je, nije otpala, ali bori se. Gledajte vi ovo. Pogledajte vi ovo. Pogledajte vi ovo. Dvije orade od jedne. O majko moja. I to dvije dobre orade. Evo, pogledajte vi ovo. Dvije orade na jednom štapu. valjda par i ova je jedna dobra. Sad ćemo vidjeti, možemo ispasiti koju. Evo, ova je jedna velika. Ta je duboko gutnila i ne znam jel će preživjeti, ali mala nije, pa nju ćemo sad pustiti. Znači 8 danas, ovo je nisam doživio, evo 3 sata 8 riba. Ajde malo pliva. Doći ćeš sebi, ajde, tako, ode, bravo.